Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovim brojem Hrvatskog glasnika i danas ću vas upoznati sa sadržajem vašega tjednika. Iskreno rečeno, meni već godinama nije jasno zašto se u Mađarskoj plakati, objave na društvenim mrežama i internetska komunikacija institucija i političkih organizacija manjinskih zajednica u boljem slučaju objavljuju dvojezično, na mađarskom i hrvatskom jeziku, a u gorem, što je nažalost sve češći primjer, isključivo na mađarskom jeziku. Još mi je manje jasno zašto se, ako zakon dopušta da se zapisnici političkih organizacija i tijela manjina vode na manjinskom jeziku, oni u praksi rijetko vode na manjinskom jeziku. Ma koliko to koštalo, ma koliko truda i znanja zahtijevalo, to je minimum minimuma u prostoru koji volimo nazivati kulturnom autonomijom. Posebno je čudno kad se primjerice pozivi na upise u vrtić ili školu, natječaj za radna mjesta, dodjele nagrada i priznanja ili druge važne obavijesti daju samo na mađarskom jeziku. Nerijetko se i na društvenim mrežama objave pišu isključivo na mađarskom. I kad se na društvenim mrežama ponešto i napiše dvojezično, a to učine političke organizacije ili institucije manjina, opet se problem javlja. Jer same platforme automatski nude grub prijevod na jezik koji odaberete, u našem slučaju s hrvatskog na mađarski. Stoga možemo pisati isključivo na hrvatskom jeziku. Oslanjanjem na tu takozvanu dvojezičnost potiče se jezična asimilacija i onaj mali broj ljudi koji se još trudi čitati i upotrebljavati hrvatski jezik postupno gubi zanos i lako prelazi liniju. Preskače hrvatske rečenice i čita ih odmah na mađarskom jeziku jer je brže i jednostavnije. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Da nije bilo pionira koji su prije 80 godina utrli put, danas ne bismo mogli govoriti o hrvatskom školstvu u Mađarskoj, pa ni o 80. obljetnici koju ćemo obilježiti ove i sljedeće školske godine. Sve je počelo poslijeratne 1945. godine kad su santovački roditelji u listopadu zatražili nastavu na materinskom jeziku i to u posebnoj hrvatskoj školi. Iz seoske crkvene škole s nastavom na mađarskom jeziku prepisalo se 97 djece, a nastava je počela u studenom 1946. godine, više u tjednom komentaru Hrvatskog glasnika. Pomorski Hrvati zahvalili su i čestitali župniku iz Preloga, prečasnom Antunu Hoblaju, koji je nedavno proslavio 50 godina svećeničkog služenja. Prečasni Hoblaj više je puta služio hrvatsku misu u Velikoj Kaneži, održao je hodočasničku misu u svetištu u Komaru, pomagao oko pomorskih vjerskih priredaba. Gost našeg tjednog intervjua je Edita Horvat-Pauković, ravnateljica Hrvatskog vrtića osnovne škole i gimnazije Mate Meršića Miloradića. Prvi ćemo put pokrenuti gimnazijski razred. Veliki je to korak za naš odgojno-obrazovni centar. Institut za manjinske i strane jezike Visoke škole Jožefa Jutvuša u Baji organizirao je ljetnu akademiju i to po 32. put. Taj metodički stručni skup pruža mogućnost profesionalnog razvoja učiteljima, odgojiteljima i studentima. Cilj je ljetne akademije upoznavanje sudionika s metodama i tehnikama moderne pedagogije koje se mogu učinkovito primijeniti u svakodnevnom nastavnom i obrazovnom radu. U sklopu projekta Digitalni svijet iskustveno poučavanje hrvatskog jezika pomoću alata 21. stoljeća, ravnateljica Hrvatskog pedagoškog i metodičkog centra Žane Tveroš i suradnica Luca Barilović posjetili su 4 škole u Gradišću, školu u Sambotelu, narodnosnu školu u Gornjem Četaru, školu u Petrovom Selu i školu u Hrvatskom Židanu. U Selurnicu djeluju 3 narodnosne samouprave, hrvatska, njemačka i romska. U suradnji s mjesnom gradskom samoupravom i uz njezinu potporu narodnosne samouprave priredile su Narodnosni dan. U Budimpeštanskoj crkvi Rana Svetog Franje upriličena je svečanost u povodu srebrnog jubileja svećeništva fra Vjenceslava Tota. Rijeke nas zovu da dođemo na njihove obale. Ako ste već bili na Dravi kod postaje Nacionalnog parka Dunav-Drava kod Brlobaša, mogli ste uživati u šumu dravske vode, gledati veliku rijeku i diviti se njoj, podravskom krajoliku i ljepoti prirode. Ako ste bili, zasigurno ćete poželjeti vratiti se. U organizaciji Hrvatske samouprave Baranjske županije u Šarošu je održana priredba Drugo druženje baranjskih Hrvata. Prvo takvo okupljanje održano je u prosincu 2024. godine u Pečuhu. U povodu obilježavanja Dana državnosti Republike Hrvatske u Petribi je održano svečano otkrivanje dvojezičnih uličnih ploča koje je Međimurska županija darovala Petribi, 6. hrvatskom pomorskom naselju.
Poštovani slušatelji, slijedite platforme Hrvatskog glasnika, pretplatite se na tiskano izdanje kako bi tjednik Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas na naš društveni profil i web stranicu s napisima iz svih hrvatskih krajeva od Bačke do Gradišća. Pratite medijske platforme i društvene profile Hrvatskog glasnika. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskog glasnika.